Pozdrav ljudi! Evo ovo uranjeno proljeće nas je isteralo van i evo da se krene radit. Evo, palim Petrišu, do pola završen. Moram ići priredit bašću da posijem bijeli luk proljetni. Evo nakon remonta dizni, to jest novih dizni, kako radi jako lijepo. Čak evo iz nekog razloga se fiber prestao čuti. Sad to je najgore kad se nešto samo popravi. Sad ga idemo malo upregnit pa da vidimo kako će raditi. Evo ovdje ću probat di neću to radit, di neću sadit. Evo tu će se sadit, tu ću baciti gnojivo i sad ću to probati sjetu spremačem. Tu je dosta mekano, mislim da će se puno ljepše radit nego tamo di sam probao.
Evo vidjeli se znači pripremu i izradu redova i evo posađen je i taj češnjak, ali ove godine na vrlo maloj površini. Evo ovdje u ovom vrtu nekih 16-17 kila sjemena je posađeno, ništa više. Ove godine tako, a vidjet ćemo za kasnije. Evo to bi sve bilo za ovaj video. Hvala vam na gledanju i do sljedećeg videa. Lijep vam pozdrav.